Poštovani gledaoci televizije Hram, pomaže Bog. Danas se nalazimo u Herceg Novom, u kući Nobelovca Ive Andrića, a naš današnji sagovornik je Tihomir Konjović. Nalazimo se u prizemlju kuće Nobelovca Ive Andrića. Ovo je bio ovdje dnevni prostor. Eto, mi ovu sobu ovdje zovemo soba u boji. To su prve fotografije Andrića u boji koji je fotografisao reporter iz Južne Koreje kad je bio u Herceg Novom, te neke otprilike 64. godine. Čuje da je Nobelovac ovdje u gradu, došao i fotografisao upravo Andrića u koloru, eto, pa soba u boji. Ovdje su fotografije u ovoj prostoriji i u prizemlju, inače iz Herceg Novog. Eto, vidi se ovdje na fotografijama da su Andrić i Milica nasmijani, da su raspoloženi. Po garderobi se vidi koliko je opušten, koliko je, eto, volio da provodi vrijeme u Herceg Novom. Čak i izjavio da je najviše godine života proveo upravo ovdje. Eto, prvi put je imao svoju kuću i svoju porodicu. Upravo u Herceg Novom je boravio sa suprugom Milicom i njenom majkom Zorkom. Tako da imao taj osjećaj, da kažemo, i porodice i prvi put imao svoju kuću ovdje. Pa on je došao prvi put u Herceg Novi sa suprugom Milicom krajem 50. godina. Tada su se smjestili u hotel Boku, taj hotel je bio u centru grada. Eto, toliko im se dopalo da borave ovdje, da su odlučili da naprave kuću. U kuću su uselili 63. godine i proveli, nažalost, samo 5 godina. Milica je upravo ovdje u Herceg Novom preminula u martu 68. godine. Tako da tada Andrić odlazi za Beograd, više se nikada nije vratio u Herceg Novi, a kuću je poklonio svastici, Miličnoj mlađoj sestri. Eto, ona je živjela u Splitu, tako da nije zadržala kuću u Herceg Novom, odlučila da je proda i tada je opština Herceg Novi kupila kuću od Danke Zajcev i oni su ovdje tada otvorili dječje obdanište, ovdje je bila muzička škola, a muzej je otvoren prvi put 21. godine u martu mjesecu. Pa eto, ovdje imamo trpezarijski stol koji je bio u kući dok su oni boravili, ta stolica pletena koja je interesantna, u kojoj Andrić voli da provodi vrijeme. Upravo je fotografisan u toj stolici na nekoliko mjesta i neke stvari tako iz kuće, ovi čupovi. U principu nema puno stvari, nije mi bilo kad su oni ovdje boravili, bila je kuća nekako minimalno opremljena, ali eto, imamo te stvari da pokažemo posjetiocima. Na spratu su pisma koje je pisao Andrić, ovdje komšijama i njegove lule. Pa to su stvari sačuvane iz kuće i bile donacija prošle godine za jubilej 130 godina od rođenja Ive Andrića, tako da smo to tada ovdje prvi put pokazali, eto da kažemo, posjetiocima i te stvari su sad ovdje u kući. Na zidovima su citati i znakova pored puta. Eto, ima jedna anegdota da se Andrić žalio pjesniku Stevanu Rajičkoviću kako ovdje ništa ne stvara, toliko je, kaže, sve lijepo, da nema šta da doda, a grehota je bilo oduzimati. Ipak je ovdje pisao i znamo da je zaokružio znakove pored puta, da je pisao roman Omer Paša Latas i kratke priče, eseje, ipak je stvarao ovdje. Ko je autor postavke? Autor postavke je Tatjana Koričanac i Vladimir Roganović. Tako da je postavka jako interesantna, eto, malo možda neobično sa ovim posterima velikim, ali eto, ljudi su, da kažem, ljudima se jako dopada kakva je postavka. Uvršteni smo za posjeti ekskurzija, škole iz okruženja uglavnom dolaze, preko ljeta jako puno dešavanja u dvorištu kuće Ivandrića, a svakako i puno posjeta. Što je vam najdraže u ovoj postavci? Pa u principu nisam o tome razmišljao, ali eto, lijepo je boraviti ovdje, svakako kuća je jako prijatna, mirno je mjesto, tiho, tako da je i prelijepi vrt svakako. Eto, sve zajedno je jedan lijep kompleks, da kažemo, prijatan za boravak. Ovo je bila spavaća soba. Pored je radni kabinet, Andrića, to je bilo jako važno da ima lijep kabinet i pogled na more, vidjet ćete sa balkona koji je bio, eto, stvarno lijep tada. I sada je lijepo, naravno, s tim što ovih kuća ispred nije bilo, tako da su imali pogled na ulaz u zaliv i na škver, eto, jedno lijepo mjesto u Herceg Novom. Ovdje su pisma koje je pisao komšijama i Andrić i Milica, fotografije. Ovo je bio Andrićev radni kabinet.
Eto, ovdje su ovdje je on imao svoje police sa knjigama, boravio i provodio neko lijepo vrijeme. U principu ovdje imamo izloženu Nobelovu diplomu koja je jedina replika urađena u Švedskoj akademiji nauka. Za nas je napravljena, inače original se nalazi u Beogradu, a ovdje je ta replika koja je vjerna kopija originala. Eto, ovdje je taj balkon, izlazna balkon i prelijep pogled, i ovdje je bio balkon koji je gledao prema Igalu. Eto, ovdje što može još da bude interesantno, fotografije za te ceremonije, dodjele Nobelove nagrade, taj lijepi govor o priči i pričanju za koji je Andrić smatrao što kraće to bolje, eto, nije htio da oduži kad se obraćao i zahvalio za Nobelovu nagradu, i to je fotografija upravo pored mosta u Višegradu. Pa definitivno je to, to što sam prije pričao, kako je Vojo Stanić, naš slikar, opisao da je da ni sa kim ni na ti, da je svima persira, čak i supruzi Milici. Eto, bio je definitivno jako skroman, čak kažu da je bio povučen, jako učtiv, eto, uvijek lijepo obučen, eto, da kažemo, to eto, je viđenje Voja Stanića. Ali definitivno, svi će reći da je bio skroman, eto, i njegova dijela govore najviše o njemu. A eto, najviše možda govore o njemu da je nagradu Nobelove diplome, u stvari nagradu od Nobelove nagrade, je kada je dobio milion dolara, to je sada bila vrijednost puno veća nego sada, naravno, je poklonio da se kupe knjige za biblioteke Bosne i Hercegovine, da su napredili bibliotekarstvo Bosne i Hercegovine. Eto, takav gest je stvarno govori puno o njemu. Znači, on se odrekao ogromnog novca u korist djece da bi imale knjige u bibliotekama. Uglavnom možemo reći da su najviše posjetioci iz regiona, to oni najviše znaju i u Andriću, ali ima i stranaca puno, pogotovo sada u zadnje vrijeme iz Rusije i Ukrajine. Njemci obično dođu, a najviše sad dolaze u ovo doba godine djeca iz okruženja, to ekskurzije, tako da imamo veliki broj posjeta. Mi smo nalazimo u amfiteatru kući Nobelovca Ive Andrića, ovdje se dešavaju lijepe stvari tokom cijelog ljeta, puno književnih večeri, koncerti klasične muzike, predstave pozorišne, projekcije evropskih filmova, tako da puno dešavanja ovdje. Inače, ovaj vrt smo obnovili, najviše promjene ovdje upravo u vrtu, mi smo vrt obnovili, tako da je stvarno botanička bašta ukras grada i danas kao što je bila za vrijeme Andrića dok je ovdje boravio.